Već neko vrijeme se naveliko priča o ekološkoj osviještenosti, pravilnom odlaganju otpada i recikliranju, pa ipak stanje na terenu nije najbolje. Iako smo međunarodna ekoškola sa dugogodišnjim statusom i zelenom zastavom i trudimo se okoliš škole održati čistim i bez otpada, na mjestnom igralištu se često igra u naši učenici, a puno je smeća i otpadaka. Iste probleme smo primijetili i u parku Miljenka Smolje. Negdje smo ozbiljno pogriješili budući da su ovakvi prizori česta pojava. Zato smo odlučili pokušati riješiti ovaj problem. U školi i mjestu smo održali niz ekoloških radionica. Uz Međunarodni dan osviještenosti otpada od hrane gledali smo kratki film Pojedi, podijeli, hrana nije otpad. Sudjelovali smo u važnoj ekološkoj akciji čišćenja podmora o Slatinama u organizaciji Udruge za očuvanje kulturne i prirodne baštine Slatina. Akcija se održala u skupu projekta Večernjeg lista Rezolucija zemlja, te smo sudjelovali i na radionici o razvrstavanju otpada i o ugroženim vrstama u moru. Najmlađi učenici su pogledali ekološki lutkarski musical Zelena priča. Tražeći rješenja kako okolišu vratiti stari sjaj, dobro su zapamtili o zaštiti okoliša brinemo se od malena. A stariji učenici su sudjelovali u radionici i u organizaciji Ministarstva kulture kroz program Rusak pun kulture. Povezali smo važnost održivog razvoja sa likovnim izričajem, a rezultat je slogan izrađen od otpadnog materijala. Baci u pravi koš da ti dan ne bude loš. Kako bi osigurali dovoljno hrane tijekom hladnih mjeseci za ptice stanarice, izradili smo hranilice za ptice koje smo postavili u školski maslinik. Obilježili smo i Svjetski dan voda prigodnim radionicama u školi i školskom dvorištu. Organizirali smo i školski natječaj za izradu super junaka sa zanimljivim ekološkim porukama na kojem su sudjelovali učenici od 1. do 8. razreda. Odabrali smo 6 najboljih, računalno ih obradili i uredili, te ih printali na pleksiglas. Veliko finale našeg projekta se održala uz Dan planeta Zemlje. U suradnji sa Udrugom za zaštitu kulturne i prirodne baštine Slatine organizirali smo akciju čišćenja parka i igrališta, postavljanje dodatnih koševa za otpad, bojanje zidova, razne ekoradionice, te postavljanje super junaka na ogradu igrališta i parka. Oni će posjetitelje stalno podsjećati da otpad idu u koš za smeće, da budu čuvari prirode, da čiste kad god imaju vremena, da pomognu roditeljima u istom, da budu super junaci planeta Zemlja. Drugi problem koji smo uočili je da Slatinama nedostaje neki vanjski prostor za okupljanje. Zamislili smo da to bude mini vanjsko kino, prostor za održavanje radionica i sl. Natkrivena instalacija sa malim tribinama za sjedenje bi dala dodatnu arhitektonsku, društvenu i umjetničku vrijednost našem mjestu, a odlično bi se uklopila uz vizure parka Miljenka Smoje. Još nije realiziran jer su nam potrebna znatna sredstva, ali zainteresirane dionice su već prepoznali njegovu vrijednost. Evo što kažu naši mještani. Bravo, dico, bravo, škola, vi ste jedini naši svjetli trenuci ovdje sati nama. I trebate nastaviti dalje tako. Svaka čast, dico, što ste ovo piturali, ovo je divota i da idete, da vaša mladost ne ide kao i u nekom krivom smjeru, nego da se ovako uljepšavate Slatinu. Zajedničkim nastojanjima u suradnji sa lokalnom zajednicom, provedbom ovog ekološko-kulturnog projekta, obogatili smo mjesto u kojem živimo te dali svoj doprinos koji će ostati u nasljeđe i budućim generacijama. Želimo da naše mjesto bude mala zelena oaza, čista, mirna, ali i puna različitih aktivnosti i mogućnosti za sve stanovnike.